Kristijan Golubović se sukobio sa Miljanom i Marijom Kulić. Nakon sukoba Kristijan i Sanja Stanković su komentarisali njih dve. Tijana Kulić i Irina izlazi porno sajt, rekla je Sanja. Tijana će tu k da snimi, smrdlo jedna smrdljiva, rekla je Marija. Čuti elit na p, sve ću da dokažem, dama bez blama, rekla je Miljana. Počni od početka da te čuju sada svi, rekla je Marija. Nek mi bude najgore u životu ako 90% ljudi ne misle sve najgore o njoj, rekao je Kristijan. Skini gaći na natrti se i sagni se, veplu jedan. Mene to tvoje ne zanima, možda tvoju ženu. Tvoja žena našla drugog jer si 40 godina u zatvoru, rekla je Miljana. Sujeta je najgora, nominuje Miljanu, rekao je Kristijan.